Dobrodošli u školu turskog jezika. Najbrži, najlakši i najzabavniji način za učenje turskog jezika. U prošloj lekciji naučili smo izraz affedersiniz, İngilizce konuşabiliyor musunuz? Oprostite, govorite li engleski? Spomenuli smo riječ affedersiniz, što na formalnom turskom jeziku znači oprostite. Danas ćemo naučiti kako upotrebljavati riječ affedersiniz, ali i druge riječi kada se izvinjavamo ili tražimo oprost. Affedersiniz, oprostite, koristimo u formalnim situacijama, na primjer kada naručujemo nešto u baru ili restoranu. Na primjer, affedersiniz, bir kahve alabilir miyim? Oprostite, mogu li dobiti jednu kafu? Affedersiniz, bir kahve alabilir miyim? Ovu riječ možemo upotrijebiti i kada postavljamo pitanje. Na primjer, affedersiniz, Sultanahmet Camii nerede? Oprostite, gdje se nalazi plava džamija? Affedersiniz, Sultanahmet Camii nerede? Ponekad čujemo i frazu kusura bakmayın. Kusura bakmayın, koja ima isto značenje. Koristimo je kada želimo privući nečiju pažnju. Ovu frazu uvijek koristimo u formalnom govoru. Neformalan način kako se izvinuti je riječ affedersin, koju kao affedersiniz možemo koristiti prilikom izvinjenja ili postavljanja pitanja. Druga riječ koju možemo upotrijebiti je pardon. Pardon. Ovu riječ Turci koriste u svakodnevnim situacijama i ona uopće nije formalna. Sve ove riječi i fraze se mogu koristiti kada želimo reći oprostite ili izvinite. Ali ako zaista želite zatražiti oprost, možda je bolje da koristimo ovu frazu. Özür dilerim, žao mi je. Özür dilerim. Ona se može upotrijebiti u formalnim i neformalnim situacijama. Vrijeme je za par savjeta. Zapamtite da ako ste u Turskoj i ako se slučajno sudarite s nekim, upotrijebite izraz affedersiniz ili pardon, a ne özür dilerim. Znate li brojati na turskom jeziku? Naredni put naučit ćemo brojeve na turskom od 1 do 10. Vidimo se. Görüşmek üzere.